Davne 1978. godine vrijedni članovi kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić iz Beravaca pokrenuli su ovu manifestaciju i evo do dana današnjega uspješno ju realiziraju. Ja čestitam članovima KUD-a što se dalje njeguju tradiciju i čuvaju ovaj običaj koji se odvijao baš kao što se danas imamo priliku vidjeti ovdje u Beravcima. Ovdje je puno truda, rada, slobodnog vremena i odricanja uloženo i ja im čestitam i ponosa sam što se ova manifestacija dan danas odvija ovdje u našoj općini u Beravcima. Možemo biti ponosni što imamo tri kulturno-umjetničkog društva. Evo, prije dva mjeseca smo imali u Velikoj Kopanici smotu folklora, vidjet će se na Svetog Iliju koja cura imađu legiju. I prošlog mjeseca smo imali u Kupini kolo na Bartolovu i evo u ovom mjesecu imamo i Žimač u Beravcima. Evo, ja sam sretan i ponosan što se drži do tradicije i običaja koji su se odvijali u našim sredinama, a općina stoji iza svih ovih manifestacija i iza svih društava koji djeluju na području naše općine, jer su zapravo društva nositelji svih društvenih događanja u našim sredinama. Godine je bilo i kiše i sunca i svih onih vremenskih uvjeta koje su pogodovale svim usjevima, pa tako i ja. Pa evo, znači ima jabuka, bit će i svega onoga što proizlazi iz jabuka, i soka, i mošta, i vina.